Apsolutno ću izaći, da. I zaokružit ću te. Zaokružit ću, da. Zaokružit ću, da, jer vidim, gledajte, ovo sad što sam rekao možda ne bi trebao govoriti, ali vidim predsjednik Republike, gospođa Pusić i tako dalje govore da će zaokružiti, ne. Zašto ne bih rekao da ćemo mi zaokružiti, odnosno da ću ja zaokružiti, da, i da vjerujem da naše biračko tijelo, dakle i naše članstvo i tako dalje, koje je narodnjačko, koje je konzervativnog karaktera, će također glasati za.